Odmah postaje jasno zašto vladajuća elita odgađa raspravu o sudovima i o DORH-u. Naime, kad analiziramo prihode i rashode državnog proračuna, jasno vidimo devastiranost i blokadu hrvatskih institucija koje omogućuju neviđenu korupciju koja vlada Hrvatskoj. Ovdje ću navesti nekoliko točki koje plastično prikazuju kako država ciljano i namjerno bescjenje daje državu, ako hoćete, narodnu imovinu, a istovremeno tako porezna sredstva osiromašenih građana neodgovorno i nesavjesno troši. Tako imamo prihod od državne imovine i tvrtki u vlasništvu Republike Hrvatske u visini od 800 milijuna kuna za prvih 6 mjeseci. Država koja ima 1200 km obale, prirodna bogatstva, ali i monopolističke tvrtke kao što su HEP, JANAF, vode, šume, Plinacro. I kad bih tu stala s nabrajanjem, 800 milijuna kuna prihoda je smiješan iznos. Dodajmo onda još i eksploataciju rudnih bogatstava, o kojoj će inače biti posebna rasprava koju ću osobno inicirati, jer je tu riječ o rubrici vjerovali ili ne, onda navedeni iznos prihoda djeluje još mizerniji. Inače, naknade za kamenolome i ostala rudna bogatstva, kao i na pomorska dobra, besramno su niske. Samo u slučaju kamenoloma Puča u Zadarskoj županiji, Hrvatska je država izgubila oko 8,5 milijuna kuna. S obzirom na to da se navedeni kamenolom nalazi u neposrednoj blizini autoceste, za pretpostaviti je da je vlasnik za vrijeme izgradnje autoceste imao veliku zaradu, ali on nije plaćao koncesijske naknade. Taj je dug iznosio 10 milijuna kuna. I zamislite, uz pomoć DORH-a njemu se otpisuje, oprašta 8,5 milijuna kuna duga. I da apsurd bude veći, iako je bio dužnik i neredovito izvršavao svoje obveze, koncesija mu je produžena. Ova je priča svojedobno objavljena i u Novom listu, ali se županijskom državnom odvjetniku nije ništa dogodilo jer je bio pod zaštitom skandaloznog državnog odvjetnika Mladena Bajića. No vratimo se na državne tvrtke i prihode od imovine. Kada svatko od nas prodaje stan ili drugu nekretninu, onda je u maniri dobrog gospodara uredi i sredi, kako bi na kupca ostavila bolji dojam. Postoji jedna privatizacija prije nekoliko godina koja, a to mogu s punom odgovornošću s ovog mjesta reći, je najveća pljačka u novijoj hrvatskoj povijesti, a to je privatizacija Croatia osiguranja, gdje je po potpuno konzervativnim, opreznim parametrima Hrvatska izgubila, ili možemo reći da je iz državnog proračuna otuđeno, ili da je hrvatskim građanima ukradeno 3 milijarde i 700 milijuna kuna. Način kako Hrvatska prodaje imovinu, o tomu možemo imati tematske sjednice u Saboru, tema koja je u Hrvatskoj poznata pod nazivom privatizacija, ili kako mainstream mediji, a neki kažu i udbaški mediji, tvrde privatizacija 90-ih. Međutim, nije Tuđman prodao hotele, već Račan i Sanader. Nije Tuđman prodao INU, već Račan, Sanader i Pupovac. A te privatizacije su u načelu išle u bescjenje. Država za svoju imovinu dobiva kikiriki. U krajnjoj liniji imamo slučaj JANAF, te je jasno da su svi ti milijuni morali biti u državnom proračunu kao dobit. Svaki poduzetnik koji radi s državom ili s državnim tvrtkama u povjerenju će vam reći da ne može dobiti posao ako nekome ne da kuvertu. To je opće poznato, ali to je i nukleus problema. Prihodi državne imovine javnih tvrtki na godišnjoj razini ne bi smjeli biti manji od 12 milijardi kuna, kada bi se profesionalno i savjesno upravljalo državnom imovinom. A tu ću naglasiti i da ljude koji upravljaju državnom imovinom treba i pošteno platiti, a ne se ophoditi socijalističkom demagogijom gdje direktor ima plaću od 300 eura, a kuću od 3 milijuna eura. Naime, moramo imati ono što se zove transparentnost i europske standarde, a oni su birati sposobne, pošteno ih nagraditi i da vam donesu rezultate. Kad uzmemo primjer režimskog tajkuna Tedeskija, njegovog ilegalnog izvlačenja dobiti, te uvredljivo smiješne koncesijske naknade za lovište na Hvaru, onda je jasno zašto imamo ovako smiješnu brojku prihoda od nacionalnog srebra i zlata. Uzmimo još jedan primjer. Svjetski poznatog Oktoberfesta, gdje grad München za 2,5 tjedna najma za jedan pivski šator uprihodi 1.200.000 kuna. Stvar je vrlo jasna. Kada radite pošteno, onda ste i uspješni. Onda imamo stavku od 428 milijuna kuna koju Hrvatska plaća za različite najamnine i zakupnine.
Pa i tu ću spomenuti jednu najamninu iz resora skandaloznog ministra Ćorića, to jest sjedište Ministarstva gospodarstva i okoliša u Radničkoj cesti u Zagrebu. Istina, tu apsurdnu cijenu visoke najamnine nije potpisao on, već njegov prethodnik, SDP-ovac Mihael Zmajlović. Ali kao što naša javnost to dobro zna, više nema razlike između HDZ-a i SDP-a. Taj ugovor je Državna revizija proglasila štetnim, unatoč tomu ministar Ćorić je produljio taj ugovor za daljnjih 5 godina. Imamo najam gdje je sjedište s HAKOM-a. Isto tako štetan, ali upravitelj HAKOM-a je brat ministrice kulture, koji valjda zbog toga smije našim novcem plaćati nadprosječnu najamninu i imati luksuzni ured. To bi se prema europskim standardima proglasilo neprihvatljivim nepotizmom. Pretpostavljam da će režimski mainstream mediji ovu konstataciju proglasiti govorom mržnje. Pa neka je proglase. Problem je što Hrvatska ima svoje nekretnine koje u lošem stanju zjape prazne, te umjesto da ih se obnovi i eksploatira, naprotiv, plaćaju se visoke najamnine, zato što, plastično rečeno, dio najamnine se vrati u nečiji džep. I tu dolazimo do nefunkcioniranja pravosuđa. Dame i gospodo, Hrvati godišnje plaćaju gotovo 2 milijarde kuna za hrvatsko pravosuđe. A što mi to plaćamo? Plaćamo korupciju, koja je Hrvate dovela do toga da smo od 27 članica EU 26. po kupovnoj moći. Plaćamo pravosuđe koje tolerira i ne progoni jasnu, vidljivu korupciju koju je nemoguće i sakriti. Da budem jasna i nedvosmislena, većina ljudi u sustavu pravosuđa je savjesna i poštena. Problem je u vodećim strukturama. I šećer na kraju. Na usluge promidžbe hrvatska je vlada u prvih 6 mjeseci potrošila 90 milijuna kuna. Treba vidjeti tko je koga tu promicao i kome je to plaćeno. Opće je poznato da vlada Andreja Plenkovića kroz različite proračunske stavke, ali i preko javnih poduzeća, financira vlasnike i vodeće ljude medija. Dokaz za to su vam razne tematske konferencije koje naravno u pravilu ničemu ne služe. Samo pogledajte tko su pokrovitelji, donatori i sponzori. Dame i gospodo, Hrvatska je bogata država radišnih i poštenih ljudi, a ovaj dokument o državnom proračunu dokazuje kapilarnu korupciju i uvezanost triju skupina, pravosuđa, medija i politike, s rezultatom da imamo visoke poreze, da državnu imovinu dajemo u bescjenje, da smo došli u situaciju da vitalne državne obveze država ne može izvršavati, kao što je, na primjer, zdravstvo. Ali i da neempatične i bešćutne elite naprosto nastavljaju s tom i takvom nepravdom i korupcijom. Međutim, ovdje poručujem da svakim danom sve više Hrvata uviđa neminovnost dubokih promjena kako bi kroz vladavinu prava i primjenu europskih vrijednosti poput socijalne pravednosti i slobode medija Hrvatsku učinili državom sretnih ljudi.